U organizaciji udruge rekreativnog trčanja Nexe Team Našice održan je drugi Lapovac Backyard Ultra. Ultramaraton gdje natjecatelji moraju uzastopno pretrčati udaljenost od 6706 metara za manje od jednog sata, odnosno jedan krug oko jezera Lapovac nedaleko od Našica. Ove godine nastupilo je 68 natjecatelja iz Hrvatske i inozemstva. U živopisnom okruženju jezera Lapovac nadomak Našica održan je drugi Lapovac Backyard Ultra Ultramaraton, u kojem natjecatelji moraju uzastopno i višekratno pretrčavati udaljenost od 6706 metara ili 4,167 milja. Prirodno okruženje, uzorna organizacija i veliki odaziv trkača iz cijele Hrvatske bili su sjajna sportsko-turistička promidžba našičkog kraja. Po drugi put Lapovac Backyard Ultra u Hrvatskoj, 70 trkača, imamo trkači iz Slovenije, iz Bosne i Hercegovine, znači internacionalni. Evo, kao što vidite, počeli su pristizati, ekipa Mazatora iz Slavonskog Broda počeli su pristizati u cilj. Evo, prvi krug, vidit ćemo kako će biti, šta će biti, malo smo imali organizacijskih problema. Nevremena se strašno snašlo prije nekih 3 sata, jak vjetar, poizbijali su nam osigurači. Ali evo, na kraju sve je dobro ispalo, start na vrijeme, ljudi zadovoljni, sretni i to je to. Posebno mi je drago i čast mi je da se održava takozvani Backyard Ultra u Našicama i ono što sam više puta rekao da smo u proteklih godinu dana u Našicama rekli po prvi puta. Imamo niz manifestacija koje se događaju po prvi put u Našicama, pa tako i prošle godine po prvi puta, ali ne samo u Našicama nego u Republici Hrvatskoj je bio ovaj ultra maraton Backyard koji evo promovira naš grad, koji nam je jako važan i koji evo okuplja sudionike, trkačice i trkači iz cijele Republike Hrvatske. Nakon što svaki trkač završi jedan krug oko Lapovca, preostalo vrijeme unutar sata on koristi za odmor i pripremu za sljedeći krug. Ultramaraton je takozvanog highlanderskog karaktera, a to znači da se natjecanje odvija sve dok i posljednji, najizdržljiviji sudionik ne ostane na stazi. Utrka je vrlo jednostavna, starta se svaki puni sat. Znači vi ako trčite 50 minuta 6700 metara imate 10 minuta da se odmorite, ako trčite 55 imate 5 minuta da se odmorite i tako svaki sat dok ne ostane samo jedan koji mora također optrčati zadnji krug i to je to. Pobjedniku našičkog ultramaratona Tomislavu Poljaku, koji je nakon pretrčane udaljenosti od 200 km u okviru 28 sati ostao sam od 68 natjecatelja, ovaj je izazov poslužio kao priprema za europsko prvenstvo koje će se održati u talijanskoj Veroni. Bilo je okej. Okay. Od početka sam imao neki svoj cilj doći do 24 sata kao pripremu za europsko prvenstvo u Veroni. Dobro. I išao sam svojim. Jednom trenutku nije bilo neke krize, išao sam svoj ritam, na negdje 20 sati sam skužio da je to ok, ubrzo sam i došao do kraja. Jedna vrlo prestižna utrka, to ne može trčati svako. Irska je imala 56, ja mislim, kandidata. Mi već sad imamo 70, 20 više nego prošle godine. Znači, utrka raste, utrka je zanimljiva. Mi ćemo se potruditi da je što bolje organiziramo i da, naravno, evo, u treću godinu to bude isto na ovom mjestu. Nema sumnje kako će naredno treće izdanje Lapovac Backyard Ultra Ultramaratona biti još masovnije, a organizatori se nadaju kako bi 2023. godine broj sudionika mogao narasti i do 100 trkača iz zemlje i inozemstva.